Gospodarstvo Kereković otvoreno je prije nekoliko godina kao prvo turističko obiteljsko odredište za seoski turizam u Brodsko-posavskoj županiji u selu Živike i pravi je primjer turističke gastroponude ovoga kraja. U sklopu imanja prostor je za ručavanje i primanje gostiju, veliko dvorište za razgledavanje gdje se nalazi stari ambar s podrumom za kušanje kulena, vina, rakije, a iznad podruma nalazi se starinski izvorni apartman. Gastroponuda sastoji se od suhih delicija, kulena, šunke, švargla, čvaraka, sira i kajmaka sa domaćim kruhom iz krušne peći, do odojaka i janjića sa ražnja, kao i ribljih specijaliteta poput šarana na rašljama, uzgojenih i ulovljenih u vlastitom ribnjaku. Naše gospodarstvo ima i turističku lađu pod nazivom Graničarka. Dobro nam došli!